5 molitava iz Fatime koje su nas naučili Gospa i anđeli. Gospa se prvi puta u portugalskom mjestu Fatimi 13. svibnja 1917. ukazala malim pastirima Luciji, Franji i Hijacinti, a kroz narednih 5 mjeseci to je činila svakog 13. u mjesecu, otkrivajući im posebne tajne koje se mogu sažeti u poziv na iskrenu pokoru, post i obraćenje srca. U posljednjem se viđenju Gospa predstavila kao kraljica krunice i napomenula im je da mole krunicu svaki dan kako bi izmolili mir svijetu i svršetak rata. Tijekom tih posjeta i nekoliko prethodnih posjeta anđela, nebo nam je dalo 5 molitvi koje su naučili Lucija, Franjo i Jacinta. Njima se ukupno 3 navrata ukazao i anđeo mira, čuvar Portugala. Anđeo mira je od djece zatražio da mole s njim. Kleknuo je i poklonio se, te je 3 puta ponovio sljedeću molitvu. Molitva oprosta. Bože moj, ja vjerujem u te, ja ti se klanjam, ja se ufam u te i ja te ljubim. Molim te oproštenje za sve koji ne vjeruju u te, koji ti se ne klanjaju, koji se ne ufaju u te i koji te ne ljube. Kod trećeg ukazanja anđela djeca su vidjela kako je u lijevoj ruci držao kalež nad kojim je lebdjela hostija iz koje je u kalež palo nekoliko kapi krvi. Ostavio je da kalež sa hostijom lebdi u zraku, kleknuo je kraj djece i potaknuo ih da s njim ponavljaju 3 puta ovu molitvu. Molitva anđela. Presveto Trojstvo, Oče, Sine i Duše Sveti, duboko ti se klanjam i prinosim ti predragocjeno tijelo i krv, dušu i božanstvo Gospodina našega Isusa Krista, prisutnog u svim svetohraništima svijeta, kao zadovoljštinu za sve uvrede, svetogrđa i nemar kojima je On vrijeđan, po neizmjernim zaslugama presvetog srca Isusova i po zagovoru bezgrešnog srca Marina, molim te za obraćenje jadnih griješnika. Tijekom prvog ukazanja Gospe Fatimske, djeca su primila posebnu milost, prepoznali su sebe kao što se možemo prepoznati u najjasnijem zrcalu. Tim unutarnjim ganućem koje su primili, ponavljali su ovu molitvu. Euharistijska molitva. Presveto Trojstvo, klanjam ti se, moj Bože. Bože, ljubim te u presvetom oltarskom sakramentu. Ova se molitva inače moli na početku krunice. Gospa je naglasila važnost moljenja krunice u svakome njenom ukazanju, tražeći od djece da svaki dan mole krunicu za mir i za obraćenje grešnika. Zatražila je od njih da na kraju svake desetice krunice, nakon slava Ocu, ponove ovu molitvu. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenoga ognja, dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najpotrebnije tvoje milosrđe.